Dobro vam večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u Porečku kroniku. U večerašnjoj emisiji pogledamo neke od najznačajnijih događaja tijekom 2020. godine u gradu Poreču. Porečani i brojni turisti od mjeseca srpnja imali su priliku prošetati novo uređenom gradskom rivom. Uređenje gradske rive u njenom najširijem dijelu od Carinskog gata do nekadašnje gradske kavane najveća je ovogodišnja investicija grada Poreča u vrijednosti od 26 milijuna kuna. Projekt su osmislili projektanti iz arhitektonskog ureda Kostrenčić i Krebel iz Zagreba. U zadnjih godina gradili smo škole u Žbandaju, u Finidi, gradili smo vrtiće, znači značajne projekte, značajne objekte, ali ovo je nešto posebno na svoj način. Dakle, dugi niz godina nekako smo očekivali da uredimo ovu našu rivu. Ovo je samo jedan dio rive, ali značajan dio rive, najdublji, najširiji dio rive. Na ovom projektu radilo je, pa mogu reći, preko 100 ljudi razne struke. Cilj je bio samo jedan, njihov i naš, da na neki način, ma i ne na neki način, nego doslovno da vrate Porečanke i Porečane, sve naše građane na rivu, da vrate goste, mnogobrojne goste koji dolaze u naš grad upravo ovdje na rivu i da stvore svojevrsan dnevni boravak. Ovim projektom svi posjetitelji Porečke rive moći će uživati u predivnom pogledu prema moru. Par detalja značajnih koji smo uveli ovdje, a to je da smo maknuli promet u mirovanju, dakle parking ovdje na samoj gradskoj rivi. Maknuli smo one štandove koji su sprječavali taj pogled od strane šetnice ili terasa prema moru i same punktove za prodaju izleta, dakle ispred samih brodica, brodara, dakle nekako smo unificirali tako da to izgleda sada u stilu sa cijelom rivom i puno ljepše nego što to je bilo prije. Projekt novo uređene Porečke rive dobio je važno odobrenje struke. Ja sam naprosto oduševljena. Jako dugo se promišljalo i smatram da je to jedan rezultat onog našeg doba. Ljudi, maksimalno smo sasančarili, promišljali, analizirali, trebalo je pomiriti jako puno toga. Naravno da je ta riva u neposrednoj blizini povijesne jezgre i treba vrlo delikatno je trebalo pristupiti. Imamo UNESCO-ov spomenik, imamo taj mali fragilni poluotok koji sa jednom snažnom intervencijom se mogao, recimo, oskvrnuti. I to se nije dogodilo, upravo zbog toga što je bila struka involvirana. Sad smo rekli da, možemo raditi atrakcije, naravno građani žele atrakcije, turizam, ali ipak moramo sačuvati integritet povijesne jezgre. Područni odjel Porečkog talijanskog dječjeg vrtića Paperino svečano je otvoren u naselju Dračevac. U Poreču tijekom zadnjih godina velika je potreba za izgradnju objekata za djecu. Prirodni prirast je u pozitivi, dakle zadnjih godina, ili bolje reći od 2011. od službenog popisa stanovništva, dakle imamo do današnjeg dana, imamo nekih 18% povećanja što prirodnim prirastom, što useljavanju. I što dalje? Upravo imamo potrebu graditi ovakve objekte. Dakle, u zadnje 3 godine izgradili smo 2 škole, dakle u Žbandaju i u Finidi. Nakon toga počeli smo sa vrtićima i jaslicama. Evo, prošle godine izgradili smo vrtić isto sa 2 grupe u jednom malom mjestu, isto pokraj Poreča, u Maju. I evo danas u Dračevcu i zaista me veseli ovako nešto kad odradimo sve do kraja. Što je nama bitno u gradu bilo uvijek do sada i to će biti dalje. Dakle, da u datom trenutku kad da li ministarstvo, da li agencija ili netko raspiše nekakav natječaj o sufinanciranju, da imamo spremne projekte, sve potrebne dozvole, i to se desilo upravo ovdje u Dračevcu, za što smo dobili 80% financiranja i naravno na taj način malo što manje opteretili naš gradski proračun. Vratili ste ponovno zgradu djeci, stara škola je postala moderan vrtić. Pa to me isto posebno veseli. Dakle, naravno uvijek je lijepo izgraditi vrtić, ali kad se rekonstruira jedna stara derutna zgrada koja je bila u tom trenutku, ona nije bila uopće u funkciji. To je nekadašnja stara škola, dakle nitko nije ni boravio u ovom objektu duži niz godina i evo iskoristili smo ovaj objekt da uredimo kao vrtić. S druge strane, jedna
uređena zgrada, uređen objekt u još jednom naselju u Poreću, što uljepšava i ovaj dio grada, a naravno mi ćemo nastaviti na ovakav način širiti naše vrtiće i jaslice po svim mjesnim odborima, po svim našim dijelovima grada. Možda s jedne strane je to skuplja varijanta, ali s druge strane mislimo da na taj način povećavamo kvalitetu života svih naših građana, iz razloga jer djeca, a i roditelji kad voze djecu, im je sve to bliže kućama i u nekom manjim ambijentima. Vrtić Paperino i grad Poreć prijavili su ovaj projekt i dobili zeleno svjetlo za sufinanciranje sredstva iz fondova Europske unije, odnosno Agencije za plaćanja u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju. Agencija za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju, mi smo provedbeno tijelo za program ruralnog razvoja. Ruralni razvoj je puno širi od poljoprivrede, znači poljoprivreda je sastavni dio ruralnog i cilj programa ruralnog razvoja je zadržati stanovništvo da živi u malim mjestima i ruralnim krajevima. Zato je u okviru programa ruralnog razvoja postoji mjera 7 u okviru koje se financiraju projekti izgradnje dječjih vrtića, društvenih domova, kulturnih centara, izgradnje vodovodne mreže, asfaltiranje cesta, tako je jedan od prijavitelja bio zapravo i dječji vrtić Paperino i zapravo odobrena potpora financiranja ovog projekta u iznosu 2,6 miliona kuna i sredstva dolaze iz programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske za razdoblje 2014-2020. Tijekom otvaranja rekli ste druge projekte koji su u tijeku u Istarskoj županiji, pa ako nam možete to reći. Pa ovako, mi smo u proteklom periodu za, što se tiče Agencije za plaćanje u poljoprivredi, ugovorili za Istarsku županiju skoro 923 milijuna kuna potpora. To su razne vrste potpora i poljoprivrednicima, poljoprivrednim proizvođačima, ribarima, ali isto tako gradovima i općinama i županiji na području Istarske županije. Trenutno projekt koji je najveći na području Istarske županije, to je projekt sustav navodnjavanja o vrijednosti skoro 110 milijuna kuna, ali što se tiče mjere 7 i ovakvih projekata, imamo 88 projekata vrijednosti 223 milijuna kuna na području Istarske županije, 16 dječjih vrtića se gradi, 16 sustava vodoopskrbe i odvodnje i 16 nerazvrstanih cesta je asfaltirano kroz projekte i program ruralnog razvoja Republike Hrvatske. Pretpostavljam da je bilo lakše roditeljima život u njihovo mjesto da ostanu ovdje, da ne traže veći grad i bolje mogućnosti. Tako je, gradonačelnik je spomenuo da je zapravo dobra stvar grada Poreća da imaju pozitivni demografski trend, što nažalost određena područja u Republici Hrvatskoj nemaju. Međutim, i dalje su ta područja na području grada Poreća, neka su naselja ruralna. Cilj je da ljudi ostanu živjeti u tim ruralnim područjima cijele Istre, da se omogući sva potrebna infrastruktura, voda, društvena infrastruktura kao što je dječji vrtić, tako da ne moraju seliti u veće gradove i Pule, i Rijeke i slično. Tako da je definitivno nam je cilj, jer neko od ovih djece iz dječjih vrtića, mi se sigurno nadamo da će biti i poljoprivrednici, vinari ili maslinari ili možda neki će biti ribari. Svečanom otvorenju vrtića bio je prisutan i predsjednik Talijanske unije Maurizio Tremul. Io ricordo che il primo investimento fatto nelle scuole Comunione Italiane è stato fatto nel 91 per la ricostruzione della scuola elementare italiana di Parenzo e sono quindi molto lieto che oggi sia continuato oggi in questi anni a investire nelle scuole e negli asili. È importante che i ragazzi che appartengono alla comunità nazionale italiana abbiano gli asili, le scuole dove possono coltivare la propria lingua materna, la propria cultura, la propria identità, ma possono anche sviluppare il senso di convivenza, di dialogo interculturale in un mondo in cui, ahimè, spesso assistiamo al linguaggio dell'odio. E quindi le nostre scuole sono fucine di convivenza, di integrazione, di pace. Di solito siamo abituati a vedere nuove scuole o nuovi asili in città grandi. Questo non è il caso di oggi. In un posto più piccolo si sono aperti due gruppi, due sezioni. Ma io credo che alla fine le persone vadano a cercare la qualità della vita. Questa qualità della vita non si ha stando soltanto in centro, in cui magari la vita è più caotica e più frenetica. Cercano la pace, le strade ci sono, i collegamenti ci sono e quindi offrire alle persone di poter avere asili, scuole anche nelle periferie è fondamentale per fare in modo anche che queste continuino a essere vissute e abitate. È fondamentale che questo avvenga anche per i nostri connazionali. La città di Parenzo, cioè l'asilo Paperino, ha 10 sezioni. Praticamente si può dire che la città di Parenzo vive l'italiano.
Io credo di sì, la città di Parenzo è sempre stata molto vicina alle nostre questioni, ha sempre investito molto le nostre scuole, ci è sempre stata molto vicina e ci ha aiutato come lo sta facendo anche in questo momento. Io infatti ho ringraziato il sindaco per il supporto e l'aiuto che ha dato per questo asilo. 10 sezioni sono tante, non è facile gestire 10 sezioni sparse su un territorio comunque molto ampio, ma questo significa che c'è una grande aspettativa, richiesta di italianità, il che va bene. Predsjednik mjesnog odbora Fuškulin, Andrea Krevato, rekao nam je što otvaranje vrtića predstavlja za Dračevac. Za nas jedan povijesni trenutak je, zašto? Jer tu u ovom naselju bila je nekad škola i to je bilo u derutnom stanju i sada odjednom se ostvario naš san. Znači, prije 3 godine mi smo sjedili u domu i gledali smo te projekte, kako se to odvijalo i sve, i čak smo ovako se angažirali kako će to tako biti okrenuto, da li će južna strana gledati prema Masleniku, da li će gledati prema sjeveru, odnosno šta bi bilo najbolje, kako bi bilo najbolje isplanirano da naša djeca mogu uživati kako što danas vidite kad je to sve gotovo. I čak nismo mogli vjerovati da u tako kratkom vremenu smo mogli realizirati to što naš plan, koji smo ga gledali na papiru, da tako kažem. Plan je realiziran realno brzo, ali korona je malo zeznula stvari i stopirala samo otvaranje svečano. Tako je. Dobro, mi smo strpljivi dosta i tako da smo gledali da to napravimo u onom trenutku kada smo znali da možemo biti svi zajedno i ovako oplemeniti taj dan i da budu prisutni i drugi gosti, i tako da svi vide šta smo mi u cijelo to vrijeme mogli realizirati tu. Svi govore koliko je važno da se ostane, da djeca mogu ostati u vrtiću upravo u mjestu u kojem žive. Pa onda, ko vas osobe iz mjesta, koje je to olakšanje imati upravo takvu mogućnost? To je veliko olakšanje, ne samo zbog toga jer nekako mjesto saživi. Ja bih rekao, kada imate blizu vrtić ili škola, to je odmah za roditelje postane lakše i to je jedan jači motiv za živjeti, i na neki način smo i bliže gradu, i tako da sva ta mjesta dobivaju vrijednost zato što ljudi su komodni, da tako kažem, i ne moraju djecu voziti 7-8 km malo dalje, nego je to u svom mjestu. Tako da to dobiva jednu sasvim drugu sliku i mislim da to je za buduće generacije da će biti jako, jako važno. Nakon značajnih ulaganja slijedilo je još jedno u prošloj godini. Evo sad došao na red i vrtić u Samožbandaju. Naime, prirodni prirast je u porastu u Poreću, i to zadnjih godina dosta. Evo par podataka, da u odnosu na prošlu godinu u vrtiće i jaslice imamo 50 djece više upisanih, a u samoj školi, osnovnoj školi, prešli smo brojkicu od 1300 učenika, tako da me zaista vesele ovakvi projekti kad ih možemo i moramo graditi u Poreću. Nakon potpisivanja slijedi uvođenje u posao idućeg tjedna, a rok za izvođenje radova je 6 mjeseci od uvođenja izvođača u posao. Planirano je da djeca u novi objekt krenu iduće godine. Radi se u jednoj staroj zgradi, u jednoj staroj tvornici papira koju smo mi prenamijenili, dakle, iz te djelatnosti u društvene djelatnosti. Nalazi se u samom centru Žbandaja. Vrtić i jaslice, dakle, bit će 2 grupe vrtićke, 2 jasličke za skoro 70 djece i mogućnost zapošljavanja, dakle, nekih 10-11 ljudi u samom vrtiću. Tako da i to znači puno u ovo vrijeme. Pogotovo u ovo vrijeme ako gledamo u situaciju u kojoj se nalazimo. Ma da, istina, ali zaista u Poreću i u privatnom sektoru otvara se non stop nešto. Evo, naše industrijske zone su dosta aktivne, gradi se dosta, tako da ja vjerujem da će se i kroz godinu dana povećavati broj radnih mjesta, tako da će svako u Poreću moći naći neko svoje mjesto. I dalje nastavljate sa onom politikom da budu male vrtićke skupine, pa evo, možda ste pokazali se kao uspješni u ovoj situaciji gdje je sve na kraju, svi moramo biti u manjim grupama.
Tako je, da, to je jedna politika koju nastavljamo u gradu Poreču, dakle evo sada u Žbandaju, prije toga u Dračevcu otvorili vrtić, dakle mali, prije toga u Maju, a još prije toga otvorili smo male vrtiće, jaslice u Varvarima i u Baderni. Dakle, nastavljamo onu politiku gradnju puno manjih, možda u jednom trenutku to izgleda malo i skuplje u cijelom funkcioniranju, ali mislim da je puno veća kvaliteta funkcioniranja, puno veća kvaliteta kod same djece, od strane djece, ali i od strane roditelja za koje imamo odlične povratne informacije. Nakon izgradnje poduzetničkog inkubatora u nekadašnjem društvenom domu, preostala je još samo stara tvornica za urediti. S novom školom, vrtićem i jaslicama i poduzetničkim inkubatorom, Žbandaj će moći zadovoljiti sve svoje potrebe, naročito mladih roditelja koji će se na taj način zadržati u mjestu. Novi vrtić bit će područni odjel Dječjeg vrtića Radost iz Poreča. Kao što smo na konferenciji rekli, to nas izuzetno veseli. Područni vrtić u Žbandaju biti će još jedan od područnih vrtića unutar naše predškolske ustanove. Biti će ukupno 4 odgojno obrazovne skupine, biti će upisano 64 djece, tako da će naša ustanova narasti na ukupno 30 odgojnih skupina. Što to predstavlja za djecu imati tako manje skupine? Što to znači za njihovo odrastanje? Pa u svakom slučaju u malim mjestima, selima, reći ću Žbandaj je mjesto, za građane puno znači. Kao što sam rekla, tamo se jako puno gradi, puno stanova, puno obiteljskih kuća. Prilikom samih upisa u naš vrtić vidljivo je da ima jako puno zainteresiranih za upravo iz tog područja za ovaj vrtić. Puno roditelja iz tog područja radi negdje u Pazinu, negdje u Puli, biti će svakako kvalitetnije i bolje imati vrtić u tom mjestu, u samu osnovnu školu i biti će kvalitetnije odrastanje u samom tom mjestu. I u budućim planovima grada Poreča je ulaganje u svoje najmlađe. Pa evo za sada vrtić, sa vrtićima stajemo, iako imamo još dva vrtića isprojektirana, dakle imamo vrtić u Poreču, dakle Radost vrtić kod robne kuće, dakle i tamo imamo projekt dizanja vrtića na kat, imamo u Varvarima još jedan vrtić, u samim nekim pripremama je i projektna dokumentacija za vrtić u mjesnom odboru Nova Vas, ali za to kad bude potreba. Dakle, ako bude potreba za gradnju vrtića, mi ćemo imati spremnu svu potrebnu dokumentaciju, a kako vidim sada sa svim trendovima, mislim da ćemo brzo. Kraj 2020. godine dočekali smo i slijepim vijestima iz sporta. Sportaši i rekreativci grada Poreča mogu biti posebno zadovoljni novim projektom koji se tiče upravo njih. Naime, grad Poreč je raspisao natječaj za izgradnju prve faze nogometnog kampusa po propisima FIFA, što će biti ogroman korak za sportaše, ali i za turizam. Zaista je jedan veliki dan za grad Poreč, dakle još jedna velika, bitna investicija ovaj put u sportu. Vrijednost investicije je 10 milijuna i 500 tisuća kuna plus PDV, dakle radi se o početku izgradnje nogometnog kampusa ovdje u Poreču. Evo, svi znate sigurno, NK Jadran ove godine zaista radi, ima odlične rezultate, imaju omladinske pogone koji su zaista, također zaista imaju odlične rezultate, dakle postižu odlične rezultate, mogu zahvaliti se svim trenerima, upravi i svima onima u NK Jadranu kako se trude evo zadnjih godina i evo da se to nekako zaokruži i da to bude još i bolje, treba im kvalitetnija sportska infrastruktura i zato smo krenuli evo u izgradnju nogometnog kampusa. Staro nogometno igralište u Poreču, dakle stari Jadran u Poreču zaista nije bio prilagođen pa s jedne strane ni djeci ni roditeljima, dakle kad su dolazili po samu djecu, tako da vjerujem da sada uvjeti će biti puno, puno kvalitetniji i puno bolji. Radi se o nogometnom igralištu, umjetne trave, kao što smo prije ispomenuli, sa svom potrebnom opremom, sadržajima, sve što je to i nužno potrebno kako za djecu, tako i za odrasle u samom NK Jadranu, a ono što nas posebno veseli je da sve to može stvoriti i jedan dodatni potencijal u turizmu, u produženju turističke sezone, dakle da možemo ugošćavati na taj način i velike profesionalne, kako europske, tako i svjetske klubove i mi vjerujemo da sa time da ćemo polako i vratiti reprezentaciju u naš grad.
Kako Poreč živi sport inače? Poreč, mogu reći da živi sport, definitivno, dakle u samom vrhu smo u Republici Hrvatskoj po broju sportaša i rekreativaca. Zašto je sve to tako? Pa vjerojatno zbog i mnogobrojne infrastrukture sportske koju imamo ovdje u Poreču, dakle osim 6 javnih sportskih dvorana, tu su i 2 privatne, tu ima preko 130 kako dječjih polivalentnih igrališta, košarkaških, malonogometnih, brojnih teniskih terena, dakle zaista impresivan broj u svim tim terenima kad govorimo o jednom malom gradu u veličine do 20.000 stanovnika, tako da ja vjerujem da imamo puno više i u odnosu na neke ostale puno veće gradove u Republici Hrvatskoj. Usprkos cijele godine koja je nezgodna, investicije su bile jako velike, pa se nastavljaju u tom nizu. Investicije su bile velike, ruku na srce, trebali su biti i veće, mi nismo odustali od nekih velikih investicija, malo smo terminski to sve prilagodili, ali sigurno nisu stale i evo uz investiranje sada u sport, evo ove godine smo imali i našu gradsku rivu, trenutno je i izgradnja još jednog, dakle trećeg vrtića kojeg isto tako planiramo otvoriti negdje u 4., 5. mjesecu, dakle zaista u svim segmentima mogu slobodno reći da u Poreču se gradi kao što se i uvijek gradilo do sada. U Poreču je planiranje razvoja grada kontinuitet. Kao što su oni prije nas 70. prošlog stoljeća razmišljali o gradu 2000. godine, tako mi danas razmišljamo i pripremamo razvoj grada za 2030. i 40. Sport je jedna nedjeljiva djelatnost u ukupnom razvoju grada i već kako sam prije rekao, 70. godina su razmišljali o tome, naši prethodnici, izgrađen je sportsko-rekreacijski centar Veli Jože. Poslije 2000. godine mi smo, da tako kažem, preskočili glavnu cestu i proširili tu zonu na Žatiku, unutar koje je izgrađena sportska dvorana Žatika, a danas razmišljamo o gradu 2030. i 40. gdje dalje razvijamo sport prema unutrašnjosti. Jedan od sadržaja unutar tog sporta biti će taj nogometni kamp o kojem čijoj prvoj fazi govorimo danas. Dakle, mi već kad smo radili GUP 2001. smo razmišljajući o tome da staro nogometno igralište neće zauvijek biti nogometno igralište, već smo tad razmišljali o alternativi. Naprosto je nemoguće ili ne bi se smjelo desiti da nestane jedno igralište, a da se ne izgradi primjeren sadržaj na drugom mjestu. Već tad smo predložili ovu lokaciju o kojoj danas govorimo, međutim, razmišljajući kasnije, došli smo do zaključka da bi trebalo napraviti jedan cjeloviti program i napravili smo jedan prijedlog ukupnog nogometnog kampa koji bi u budućnosti trebao se na tom širem prostoru izgraditi, a sadržavao bi 4 do 5 nogometnih terena, drugih igrališta za sport, prateće sadržaje, slačionice, klupske prostorije itd. i druge sadržaje na otvorenom, jer je konfiguracija terena i lokacija je takva da je pristupna i dostupna iz drugih dijelova grada, dakle otvorene teretane, trim staze, biciklističke staze itd. Dakle, u konačnosti kad se to jednog dana desi, mi ćemo govoriti o središnjoj sportskoj zoni grada Poreča koja duboko ulazi u središte grada ili obrnuto počinje sa osnovnom školom Poreč u centru grada i završit će negdje gotovo prema zaobilaznici, dakle tu će biti sjedište ukupne rekreacije građana grada Poreča od najmanjih uzrasta do najstarijih. Govorimo u budućnosti, govorimo 20 godina unaprijed, koliko je bitno planiranje? Moramo govoriti o takvim vremenskim razdobljima, čak i dužima, dakle zadatak prostornog planiranja je s jedne strane kratkoročan da daje odgovore na nekakve redovite dnevne situacije ili godišnje. Međutim, još veći zadatak je planirati i osigurati prostor za budućnost, da se sadržaji koji su potrebni gradu planiraju na kvalitetnim i odgovarajućim mjestima. U Poreču je uvijek bilo tako, od kad govorimo o suvremenom prostornom planiranju, a to je riječ od sad već gotovo 60 godina, znači od 60. godina prošlog stoljeća, i mi u našoj dionici, dakle, samo nastavljamo te ciljeve i način rada kako je bio prije, razmišljajući da je danas neko drugo vrijeme i da prostorne planove naprosto osuvremenjavamo i pripremamo za budućnost.
I na kraju da spomenemo koliko je važnost sporta, pogotovo kad vidimo što nam je donijela ova godina i onda to što radite, koji značaj ima? Nemjerljiva je vrijednost sporta za sve generacije, od najmanjih do najstarijih. Pogotovo je to sad vidljivo kad ljudi na neki način bježe iz centra grada, pokušavaju naći neke lokacije da prošeću uz obalu u turističkim zonama i drugim zonama, dakle, i onda misle da i oni drugi ne misle tako, međutim nađemo se onda u gužvi i u Zelenoj laguni i u Lanterni i tako dalje. Upravo to pokazuje da moramo imati jedan sustav, planirani sustav šetnica, biciklističkih staza, igrališta, gdje će moći sve generacije dječjih igrališta sa malim, za malu djecu, dakle od 3 do 80, da svako ima neko svoje mjesto na otvorenom. To je pitanje strike zdravlja jednog grada i o tome treba voditi računa. Koliko je bitan projekt za sve buduće korisnike, rekao nam je Marko Kepčija, voditelj nogometne škole Jadran Poreč i trener juniora. Ovaj projekt je vrlo, vrlo značajan za nogometni klub i za cijeli grad. Mi smo klub koji ima gotovo 300 djece od 5 do 19 godina. Uz njih još imamo momčad seniora i momčad veterana i tu govorimo o velikom broju sportaša za koje će to mjesto biti mjesto okupljanja, mjesto treniranja i od izuzetne važnosti u njihovom razvoju sportskom i nogometu. Doznali smo od gradonačelnika planove za 2021. godinu. Puno toga. Završetak vrtića, kao što sam rekao, u 5. mjesecu, završetak evo nogometnog kampusa u 6. ili 7. mjesecu, ali tu imamo i brojne ostale radove, infrastrukture koju gradimo, da li je to od kanalizacije oborinske, tu su sigurno i plaže. Tu je puno manjih onih investicija po svim našim mjesnim odborima koji su sigurno nisu toliko financijski izdašni projekti, ali zaista isto vrijedni za sve naše građane po svim našim mjesnim odborima. Dakle, nastavljamo sve ono što smo radili i do sada, a to je razvijanje svakog dijela našeg grada. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnje Porečke kronike. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nove.